Radovi na izgradnji nove osnovne škole za 600 učenika u Novom Čiću već su u tijeku. Umjesto svečanog otvaranja i medijskih prezentacija, na posao gradnje škole krenulo se odmah radno, pa se temelji već naziru. Nakon nešto više od 20 godina, prva osnovna škola koja se gradi na području grada Velike Gorice, grada koji je u tih 20 i nešto godina poprilično narasao, koji je dobio nove stanovnike, posebice mlade stanovnike i školarce, i logično je bilo dakle da se razmišlja i da se ozbiljno krene u izgradnju škole. Projekt je financiran od Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa u vrijednosti od 15 milijuna kuna i u Veliku Goricu tako donosi prvu novu školu nakon one izgrađene u Velikoj Mlaki početkom 90-ih. Uz donaciju, darivanje Zagrebačke nadbiskupije, duhovnog stola, odnosno župe u Novome Čiću, osigurali smo zemljište, a uz pomoć naše Vlade Republike Hrvatske osigurali smo i sredstva, i tako da ova prva faza, dakle faza koja će obuhvatiti gradnju same školske zgrade i okoliša, je već započela i bit će u predviđenom roku i završena. Na nama je sada da razgovaramo sa Zagrebačkom županijom i sa ostalim ozbiljnim partnerima s kojima možemo napraviti takozvanu drugu fazu, a to je gradnja sportske školske dvorane koja bi trebala biti uz školu. Moderna škola u sportsku dvoranu podići će školski standard u velikogoričkom kraju, i to naročito prelaskom učenika iz osnovne škole Vukovina. Školu će pohađati i djeca iz Bukevija i Veleševca, odnosno općine Orle. U Vukovini imamo preko 1000 učenika, što je dakle neprimjereno obzirom na kapacitet objekta koji i snalazimo se. Dakle, svake godine se snalazimo. Eto, prošle godine smo imali problem jer je čak je postojala, da kažem tako, opasnost i treće smjene, međutim to smo uspjeli riješiti, i ostalo je u dvosmjenskom radu škola, međutim po tome možete prosuditi koliko je ona prenapučena. Da ne kažem za ovo nešto, za nešto drugo što Novo Čiće doista zaslužuje kao jedan gospodarski životni centar onoga kraja koji je bio u prošlosti, dakle sada mu se ponovno taj dignitet i ta tradicija vraća. Škola će zauzeti površinu od 2500 četvornih metara i ukupno će imati 8 učionica predmetne nastave, 4 učionice razredne nastave, učionicu za produženi boravak te knjižnicu i prostore za upravu. Završetak svih radova na školi očekuje se sredinom 2013. godine, no vjeruje se da će radovi biti prije roka završeni. Rokove je propisalo Ministarstvo prosvjete i športa Republike Hrvatske, dakle oni su dvogodišnji, međutim ja mislim da se škola može napraviti i u kraće vrijeme. Mi kontaktiramo svakodnevno sa izvođačima, sa nadzorom, tako da predviđamo da bi škola bila i prije tog roka gotova.